Evo ga, krenula je utrka 800 metara, vidjet ćemo sada kako će se snaći natjecatelj ovdje. Tamo čini se da je Loksmandi krenuo dosta brzo, gost iz Austrije, imamo Gornika Loksmandija iz Austrije. Oni su među prvima najavili svoj dolazak ovdje na mitingu, ali evo Vojnović sada ovdje preuzima čelo kolone i Vojnović će ovdje ići po svoju utrku. Vidjet ćemo naravno kako će se radi vjetra ovdje snaći trkači malo duži staža. Obzirom da se njima može dogoditi da u teoriji u ovim ravninama im puše cijelo vrijeme u prsa, može se dogoditi naravno da im puše u leđa. Idemo malo pozdraviti 800 metraše ovdje, Vojnović sada ovdje čelnu poziciju drži i on će ovdje sada proći 54-72, nije prolaz na 400 metara ove utrke. Pratimo sada ovdje ostale natjecatelje. Vojnović je definitivno odlučio sam ovdje ići, Babić je tamo na trećem mjestu. Sada tamo ide još jače ubrzanje, odlučili su dečki promijeniti dodatno. On će pobijediti ovoj utrci pa ga možemo jednim pljeskom pozdraviti ovdje. Pa nam dolaze svi ostali natjecatelji ovdje, vidjet ćemo koliko će Vojnović trčati ovim onako blago i provitim uvjetima. To će biti 1.54. Tamo se sada ostali natjecatelji polako probijaju, tako da vidjet ćemo mi tu na kraju onaj konačni poredak kad nam semafor iz lista navedeno. Svi dečki ovdje uspješno završavaju svoju utrku.